Nakon turbulentnog perioda na ljubavnom planu, bivši zadrugar Edis Fetić je ponovo zaljubljen. Njega je domaća javnost upoznala kao tajanstvenog ljubavnika Dragane Mitar, da bi naposljetku pred svima priznao ljubav koju osjeća prema njoj, zbog čega je propao njegov brak sa Zilhom. Ipak, sudeći prema posljednjoj aktivnosti na društvenim mrežama, Edis je konačno našao onu pravu. Jednog dana ću ti roditi dečaka i imat će tvoju divnu narav. Biće uporan i znaće da voli i ceni žene. A rodit ću ti i devojčicu. Ona će imati tvoje plave oči i boje okeana i teraće mi kontru. Ali će da me voli najviše na svetu. Baš kao što ti to radiš. Lepo mi spavaj. Stoji u privatnoj prepisci koju je Fetić objavio, pri čemu je moguće pročitati i njegov odgovor misterioznoj ženi Aulu.